upozoriti na ono što se događalo, je li upozorio prema vašem stanu? Pa, najvjerojatnije da nije, istraga je u tijeku, vi ste danas čuli očitovanje i oglasili se i predsjednik Vlade Republike Hrvatske i predsjednik Republike Hrvatske i ministar obrane. Dakle, ovo je jedan ozbiljan incident. Naravno, kada je u pitanju nacionalna sigurnost, zadaća svih onih koji u tom sustavu sudjeluju je da u ovakvim iznimnim situacijama zadrže hladnu glavu, ne daju nekakve ocjene prije nego što se utvrdi činjenično stanje i to su zapravo danas svi oni koji su o tome govorili i rekli. Dakle, pozvali su hrvatsku javnost da bude mirna. Ovdje se radi o jednom izoliranom incidentu, nažalost on se dogodio i to u gradu Zagrebu, srećno nije bilo žrtava. Sve sastavnice našeg sigurnosnog sustava su uključene da bi se točno utvrdile sve okolnosti i da bi se, dakle, ono što je zadaća, recimo, Vijeća za nacionalnu sigurnost, da kao središnjeg koordinacijskog tijela, da procjenjuje sve opasnosti i ugroze po nacionalnu sigurnost i ovo će sasvim sigurno biti jedna od tema o kojoj ćemo idući dana razgovarati na svim relevantnim mjestima koja se brinu oko naše sigurnosti. Dakle, nema prejudiciranja. Mi smo danas, nažalost, vidjeli evo i da je politička tajnica Socijaldemokratske partije Hrvatske tražila već ostavku ministra obrane. Dakle, ja ne znam po kojem to kriteriju se radi. Mislim da ovo nije vrijeme za politizaciju, za politiziranje, za pokušavanje, ne znam čemu se sastoji smisao takvih ocjena i takvih poziva da se valjda ovakva situacija iskoristi da bi se nešto politički poentiralo. Mislim da to trebamo isključiti sada iz javnog prostora, što zapravo svi relevantni čimbenici u ovoj državi i čini. U cijelom lancu mislim, to je trebalo neko vrijeme, netko je primijetio da taj dron ide u nekom smjeru kojem ne bi trebao ići, jer je to naša protuzračna obrana, ili to NATO-va protuzračna, dakle, treba reagirati? Radi se o objektu koji je bio vrlo kratko, kao što ste vidjeli u hrvatskom zračnom prostoru, u odnosu na to relativno dugo u mađarskom, prema dosadašnjim nekim informacijama krenuo je sa područja Ukrajine. Dakle, mislim da ne možemo donijeti sud o nekakvoj odgovornosti u prvoj liniji naše protuzračne obrane koja je, kao što ste čuli, i od vojnih dužnosnika, i od sigurnosnih dužnosnika, sposobna, kapacitirana, ali ovdje se radi jednostavno o jednom incidentu kojeg očito mi u tom kratkom vremenu nismo mogli prevenirati. Je li mađarska strana obavijestila? Ja vam to sada ne mogu govoriti, ali znam da su naši dužnosnici, to je rekao i predsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar obrane, da su u kontaktu sa i mađarskim i ukrajinskim dužnosnicima, sa dužnosnicima NATO saveza i da će se ustanoviti kako je do svega toga došlo i sa prvim ciljem da prepoznamo da evo imamo sada još jedan novi element rizika i ugroze o kojem trebamo voditi računa i da vidimo što treba napraviti da se ovakvi slični slučajevi ne događaju. Hvala.